Odigrano je treće kolo završnice Šahovskog kupa Hrvatske koje se održava u Bolu na Braču, a na kojem u konkurenciji 26 klubova nastupaju Vinkovci i Vukovar. Momčad Vinkovaca remizirala je sa Splitskim Brdima 2-2, a istim rezultatom okončan je i sraz između Vukovara i Poleta iz Buševca. Četvrto kolo upravo je u tijeku, Vinkovci igraju protiv Varaždina, a Vukovar protiv Splitskih Brda. Nakon tri odigrana kola u vodstvu je Zagreb sa 6 osvojenih meč bodova, Vinkovci su 9 iz 4 meč boda, a Vukovar 11. s 3 meč boda. U sportskoj dvorani Vinkovačke ekonomske i trgovačke škole Ivana Domca danas je otvorena završnica juniorskog prvenstva Hrvatske u malom nogometu na kojem sudjeluje 7 momčadi. Trebalo ih je biti 8, ali Metković nije doputovao. Natjecanje su otvorili Vinkovci i Sisačka Siscija, utakmica je upravo u tijeku. Nakon večerašnjeg i sutrašnjeg razigravanja po skupinama, u nedjelju je na rasporedu razigravanje za plasman. Finalni susret počinje u 15 sati. Sutra je na rasporedu 33. kolo druge Hrvatske nogometne lige, posljednje u osnovnom dijelu natjecanja. Cibalija u Vinkovcima dočekuje sastav Zagreba koji je u prošlom kolu osigurao naslov prvaka, a ujedno i plasman u Max TV prvu nogometnu ligu. Nebesko-plavi su pak osigurali drugo mjesto i nastup u nadolazećim kvalifikacijama za ulazak u elitni rang koje su na rasporedu 24. i 27. svibnja. Sutrašnja utakmica dakle neće imati rezultatski značaj, bit će to dvoboj za prestiž čiji je početak zakazan u 17 sati i 30 minuta, ne poremeti li kiša raspored igranja. Na rasporedu je i 28. kolo treće Hrvatske nogometne lige Istok. Utakmica Vukovar 1991. Višnjevac trebala je biti odigrana sutra, ali odgođena je zbog kiše i to za utorak. Do sad nisu stigle vijesti o novim odgodama. Antinska Mladost sutra gostuje u Belišću, Otok u Našicama, a u nedjelju u Ivankovu na rasporedu je županijski derbi između Bedema i Županjskog Graničara. Sve spomenute utakmice počinju u 17 sati, a o eventualnim odgodama nastojat ćemo pravovremeno obavijestiti. Vukovar će ovoga vikenda biti domaćin kvalifikacijskog turnira za ulazak u prvu A odbojkašku ligu. Na natjecanju sudjeluju Velika Gorica, Split, Pulski Centurion i Borovo. Igra se sustavom svatko sa svakim, dva prvoplasirana odlaze u elitni rang. Turnir će biti odigran u sportskoj dvorani Borovo, a sutrašnjom ga utakmicom otvaraju odbojkaši Borova i Velike Gorice. Početak susreta zakazan je u 10 sati.